Do kraja 2020. za nešto više od godinu dana odlagalište Grabovica trebalo bi biti zatvoreno. Prva faza sanacije vrijedna je 12 milijuna kuna. Sanacija napreduje predviđenim tijekom i to je također jedan od problema koji treba riješiti i sa kojim smo se suočili poput brojnih drugih kojeg uspješno rješavamo. Dakle, sve će biti završeno u predviđenom roku. Ovo je prva faza, nastavit ćemo mi i dalje. Dakle, sve je cilj naravno osiguravanje cijele te zone, podizanje visoke zone zaštite da nam kojim slučajem u budućnosti sve te procjedne vode ne bi dolazile u rijeku Ombla, ugradit će se i određeni pročistač. No ostaje nepoznanica gdje će se dubrovački otpad odlagati nakon zatvaranja Grabovice. Puno se špekuliralo, a na spomen odvoza smeća u Ploče, tamošnji su građani burno reagirali i odbili takvu mogućnost. Dubrovački gradonačelnik za naše kamere izjavio kako situacija nije baš jednostavna, te kako je pločanski gradonačelnik za takav plan znao, no kako ga je krio od građana. Žao mi je još jednom što su stanovnici Ploča misli da je to inicijativa grada Dubrovnika. Dakle, ponavljam, uz suglasnost gradonačelnika grada Ploča, odlučeno je od strane Ministarstva zaštite okoliša da će se privremeno nakon zatvaranja otpada Grabovica otpad odlagati u Ploče. Dakle, nitko iz gradske uprave nije rekao dajte da odlažemo u Ploče. To nam je rečeno, ali uz prethodnu suglasnost gradonačelnika grada Ploče. No Krstičević se ne slaže. U telefonskom razgovoru otkrio je kako su postojale određene upute resornog ministarstva, svojevrstan plan zatvaranja odlagališta, no kako u kreiranju tog plana grad Ploče nije sudjelovao. Grad Ploče nije dao nikakvu dozvolu, niti je sudjelovao u dogovorima da dubrovačko smeće ide u grad Ploče. Ministarstvo krilo određene dokumente u onom manevarskom prostoru kojem je to za njega, za ministarstvo, bilo moguće. I ono što je loše da je gospodin gradonačelnik Franković u više navrata rekao da je on osobno sa mnom sve te neke stvari dogovarao, razgovarao, to što je apsolutno neistina. Sam gospodina Frankovića upoznao prvi put na sjednici gradskog vijeća u Metkoviću prije nekih par mjeseci. Krstičević kaže kako grad Ploče nema uvjete koji bi bili potrebni za primanje otpada iz Dubrovnika. Ploče nije mogućnosti nikako prihvaćati otpad trenutno sa nijedne jedinice lokalne samouprave, pa koliko god ona mala bila, obzirom da nema riješeno ništa od svih tih stvari koje su potrebne da bi se otpad odlagao. I opet povratak na pitanje s početka ovog priloga, gdje će dubrovački otpad po zatvaranju Grabovice? Čini se kako Ploče ipak nisu izgledna opcija, a sudeći prema tijeku radova na sanaciji odlagališta u blizini Dubrovnika, rješenje će se morati iznaći vrlo brzo, što je veliki izazov jer Dubrovnik je okružen granicama, a vrijeme u slučaju odvoza otpada ima gotovo presudnu ulogu.